Crtež Neita akademije izučavamo zato što je jako bitan u svakoj oblasti dizajna. On je prvenstveno osnova svakog vizualnog izražavanja, svakog vizualnog prikaza. Svaki dobar crtač je dobar i u svakoj oblasti dizajna. Izučavamo ovdje crtež kroz oblast krokija i lake skice zato što želimo da se student vrlo lako lati olovke kao svog načina izražavanja i razmišljanja, jer vizualci uvijek lakše se izražavaju olovkom nego rečima. Tako da crtež nam omogućava da komuniciramo i da premostimo taj jaz u komunikaciji između verbalne komunikacije i vizualne komunikacije, koji nam je jako često problem u komunikaciji sa klijentima, sa nadređenima itd. Studenti će proći kroz jedan proces oslobađanja ruke i uma, tako da se prosto osmele da koriste olovku za razmišljanje, za postavljanje problema, za analizu problema, pa i za samu prezentaciju. U svakoj fazi rada će moći da koriste crtež i to će im značajno olakšati rad i bit će im jedno veliko pomagalo u njihovom radu. Kroz praktične vežbe i konkretne primjere studenti će biti u mogućnosti da vide gdje se konkretno crtež primenjuje u različitim oblastima dizajna, kao na primjer skiciranje layouta za neku web stranicu, storyboardu, video dizajnu, zatim skiciranje logoa u bilo kojoj oblasti dizajna. Tako da će biti u mogućnosti da sutra kada dođe u priliku primjene ovaj crtež na konkretnim primjerima u radu.